Marko. Inače, informacija da nam klasa MX Pro vozi 15 minuta plus 2 kruga na stazi.
minuta plus 2 kruga ovog trenutka na stazi voze natjecatelji iz klase MX Pro. Broj 1 Josip Horvat, broj 7 Jurica Perović, onda broj 6 Dejan Opet, broj 37 Paulo Lumer, broj 43 i broj 39 Andrija Ugorić.
€.